Zlatna plaketa Grb općine Posušje povodom dana općine dodijeljena je dvojici iznimnih ljudi s bogatom i živopisnom biografijom koji su svojim djelovanjem obogatili živote brojnih te postigli velike uspjehe. Postumno je javno priznanje dodijeljeno Zdravku Bešliću, umirovljenom pukovniku HVO-a koji je obnašao dužnost hrvatskog zastupnika u Domu naroda Federalnog parlamenta. Grb je u ime svoga strica Vinka Grubišića, dobitnika brojnih nagrada na području književnosti i jezikoslovlja, primio njegov nećak. Pa prije svega zahvaljujem se općini Posušje u stričevo ime na ovoj nagradi. On je, hvala Bogu, navikao na ovako nešto, ima jako velik broj nagrada, ali ipak kada dolazi iz njegovog rodnog grada, onda je to preveliko značenje za njega. Pa Vinko je imao jako zanimljiv, specifičan život od samog početka, znači išao je u Široki Brijeg u srednju školu, to je dosta, da po navodnicima, brzo završio, dosta rano je emigrirao vani, uvijek je bio posvećen knjizi, na taj način je nekako sebe pronalazio, materijalno nikad nije gledao i u tom svijetu i dan danas je izgubljen, da tako kažem. Ono što uvijek volio, to je bila knjiga, to su bile pjesme i u tome se nalazio, ali prije svega jako je puno volio i dan danas naravno voli Hrvatsku, Hercegovinu i ovaj naš ovdje običaj. Za svoj rad Grubišić je dobio mnoštvo nagrada od kojih ističemo. Nagradu Hrvatske revije za poeziju, zlatnu medalju kraljice Elizabete II. Za kulturni doprinos Kanadi, Davidijadu, te nagradu za najbolji prijevod na Sarajevskom sajmu knjiga 2012. godine. Iako u mirovini, i dalje prevodi s više jezika i piše mladenačkim žarom. Od 2016. dopisni je član Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti u Zagrebu. Po završetku rata, Zdravko ostaje u HVO do formiranja županije, gdje se uključuje i postaje prvi ministar branitelja u vladi županije Zapadno-Hercegovačke. Bio je visoki dužnosnik HDZ-a, što ga nije ograničavalo u djelovanju, pomagao je svakome u potrebi, komu se obratio, bio je dostupan i angažiran 24 sata, kako u ratu, tako i u poslijeratnom djelovanju i radu. Nije štedio sebe u borbi za prava Hrvata i nije odustajao. Posušje može biti ponosno na takvog čovjeka, kao što su ponosni njegovi suborci i prijatelji, kolegi i poznanici, a posebno njegova obitelj. Na svečanoj sjednici prisutnima su se obratili predstavnici lokalne i županijske vlasti te veleposlanik Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini Ivan Sabolić. Na sjednici smo razmatrali informacije izvješća javnih poduzeća, ustanova i zavoda koji djeluju na području općine Posušje i izvješća udruga koje se financiraju iz proračuna općine Posušje. Tako da šira javnost i vijećnici mogu imati potrebne informacije o svim pitanjima iz djelokruga rada lokalne samouprave. U sljedećim mjesecima započet ćemo s radovima nekoliko kapitalnih projekata o kojima se pričalo dugo vremena. Tako ćemo naravno sve u zavisnosti od procedura javnih natječaja početi s radovima na dogradnji zadnje krila na novoj osnovnoj školi i izgradnji nove dvorane. U planu je uređenje zemljišta za izgradnju dugo očekivanog kolodvora. Uskoro bi trebali početi radovi na izgradnji toliko potrebnog prelaza, graničnog prijelaza Osoje. Ići ćemo u izgradnju nove zgrade logističkog centra u poslovnoj zoni. Radimo na idejnom rješenju za osiguravanje prostora za našu civilnu zaštitu. Nastavit ćemo aktivnosti po pitanju realiziranja projekta rekonstrukcije ceste Posušje-Aržano-Dionica-Vir. A najradosniji sam što smo završili idejno rješenje za edukacijsko-rehabilitacijski centar za djecu i mlade s poteškoćama u razvoju, kako bi ga kao projekt mogli prijavljivati na javne pozive i kako bi što skorije vrijeme počeli s njegovom izgradnjom. Pa su ljudi došli nakon 27-28 godina u Posušje i jednostavno nisu mogli prepoznati mjesto u koje su se vratili. Znači, to je sasvim drugo mjesto, puno ljepše, puno ugodnije za živjeti sa razvijenom infrastrukturom koja se i dalje radi. I ja nadam se da ćemo zajednički načelnik, vijeće, županija i sve razine vlasti normalno suradnje sa Republikom Hrvatskom, koja nam nesebično pomaže u svim projektima, nastaviti sa razvojem ovog mjesta i naše županije, pa i cijele Bosne i Hercegovine. Brojni su izazovi i ciljevi koje stoje pred lokalnim zajednicama danas, pa tako i pred općinom Posušje. Tu su prije svega gospodarski i društveni razvoj, otvaranje radnih mjesta, investicije,
skrb o najpotrebnijima, zaštita i očuvanje nacionalnog identiteta. Sve ove izazove i ciljeve općina Posušje ostvaruje i realizira vrlo uspješno i primjer je drugim općinama u Bosni i Hercegovini. Načelnik općine, predsjednik općinskog vijeća te predsjednik vlade Zapadnohercegovačke županije osvrnuli su se na prošle i buduće projekte. Pa evo, mi nekako posuškim litom kroz 63 događaja nekako uvertira u sami proslavni dan. Dan općine Posušje, odnosno blagdana Velike Gospe, naše nebeske zaštitnice. Što se tiče same sjednice, same svečane sjednice, ona je jedna prilika da napravimo jedan rezime i osvrt na cijelu prošlu godinu. A evo ovdje u Posušju stvarno imamo puno toga, puno time dičiti. Posebno evo otvaranje nove osnovne škole fra Petra Bakule, koju smo otvorili prošle godine u 9. mjesecu, novom zgradom Elektroprivrede, poslovnica Posušje. Velika su ulaganja bila u športski kompleks stadiona Mokri Dolac od novih reflektora, gdje smo nedavno prije 5 dana imali prvu utakmicu pod reflektorima, proširenje terena, ulaganje u vodovod, posebno raketno, puno ulaganje u cestovnu infrastrukturu. Najveće ulaganje svakako je ova najduža, najprometnija ulica ovdje u nas, ulica fra Petra Bakule i smjera Gruda na ulasku u sam centar. A i nema, evo, kažem, mjesne zajednice na prostor naše općine da se nismo zabilježili u nečijim. I naravno velika su ulaganja, osim ove nove osnovne škole, i u školsku infrastrukturu, gdje smo školama u Osječkom Gradcu, Vinjanima i u Batinu, gdje i sad radimo, napravili velika ulaganja i rekonstrukciju učionica. Naravno, u godinu ćemo krenuti još dinamičnije, energičnije, odlučnije, tako da ćemo sve zavisiti, naravno, puno i o javnim natječajima, odnosno njihovoj proceduri, ali smo svakako u planu završetka trećeg, odnosno četvrtog dijela krila osnovne škole. Uz to ćemo napraviti i novu športsku dvoranu. Idemo u projekt izgradnje nove zgrade logističkog centra, odnosno tehnološkog parka u poslovnoj zoni. Nadam se da će, evo, završila je procedura oko javnog natječaja, potpisani ugovor za izgradnju graničnog prelaza ovdje u Osoju. Radimo na idejnom rješenju, odnosno napravili smo dva idejna rješenja za novu zgradu, za centar civilnu zaštitu, za vatrogasce, Crveni križ. Napravili smo idejno rješenje za novu dvoranu, odnosno igralište osnovne škole na Vranjiću, a posebno raduje što smo završili idejno rješenje i osigurali prostor za izgradnju edukacijsko-rehabilitacijskog centra za djecu s posebnim potrebama i mlade u poteškoćama u razvoju. Tako da, evo, sve su ti nekakvi projekti, odnosno idejna rješenja koji su preduvjet da uopće možemo tim projektima aplicirati na razne natječaje, bilo one državno, federalne, županijske razine ili međunarodnog karaktera. A neke smo već poslali i na prekograničnu suradnju puta ovog poziva Interreg IPA 3. Pa evo, kao što ste mogli vidjeti na svečanoj sjednici, evo, javnost je upoznata sa nekim bitnim stvarima koje su rađene u zadnjih godinu dana. Općinsko vijeće, kao što ste mogli čuti, održalo je 9 radnih sjednica, tu je dosta odluka doneseno. Ja sam malo prije na samoj svečanoj sjednici izdvojio 2, to su proglašavanje javnog interesa na regionalnoj cesti od Vira do Aržana i javni interes vjetroelektrane Poklečane. A ove ostale stvari što se tiče iz domene općinskih službi, odnosno načelnika općine. Pa evo, to slušamo svake godine. Stvarno, mi koji stalno tu živimo, vidimo te pomake, ali neki ljudi sa strane koji nakon duže vremena dođu, pa odjednom vide te neke pomake, to ozbiljnije puno i mogu nam puno lakše reći naše te pomake, odnosno uspjehe u radu koje ostvarujemo već godinama. Pa dobro, evo, čestitam svim nagrađenim, posebno obitelji Zdravka Beštića Bokića, to je moj prijatelj i ratni drug, što kažu. Mi smo zajedno bili u ratu i zaista mi je drago da su vijećnici i načelnik se dali nagradu za dan, povodom dana općine Posušje. Što se tiče općine Posušje, zaista, kao što ste i vidjeli, imaju se ljudi čime pohvaliti. Puno toga je urađeno, puno toga je još u projektima uraditi. Moramo reći da je Posušje je postalo jedno zaista mjesto ugodno za život
i za razvoj budućnosti mladih obitelji. Kao što, ne znam da li znate, ali evo mogu vam se pohvaliti, u prvih 5 mjeseci općina Posušje je pozitivna što se tiče nataliteta, jedna od rijetkih općina u Bosni i Hercegovini, vjerujem. I imamo informacije da se vraćaju neke obitelji iz inozemstva, znači ovo je bilo područje, inače područje Zapadno-Hercegovačke županije je bilo prije rata područje iz koje se uvijek iseljavalo, evo dolazi vrijeme da nam se ljudi vraćaju, imamo zaista dobro gospodarstvo koje je tehnološki moderno i konkurentno na europskom i svjetskom tržištu i zaista ljudi imaju sada priliku uz ono što nam je Bog dao, prirodu i ovaj klimu onako kakva jeste, uz gospodarstvo, uz naše ljude koji su sposobni, mi samo moramo pružiti šansu i možemo živjeti zaista ugodno i lijepo na ovim prostorima. Naravno, ja se nadam da ćemo mi zajedno u suradnji sa, evo i lokal, znači vlada Županije Zapadno-Hercegovačke u suradnji sa višim razinama vlasti, sa vladom Republike Hrvatske koja izdašno pomaže sve projekte na području gdje žive Hrvati u Bosni i Hercegovini i to vidimo svaki dan, da ćemo zajednički učiniti sve da ovaj prostor, znači prostor općine Posušje, naše županije, pa i prostor cijele Bosne i Hercegovine, a naročito tamo gdje žive Hrvati, učinimo pogodnim za život i ugodnim za razvoj, odnosno za život mladih ljudi poglavito, i da oni imaju sve preduvjete da nastave ovdje, da se ne iseljavaju. Uoči svečane sjednice položeni su vijenci ispred spomen obilježja poginulim braniteljima na Trgu hrvatskih branitelja. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, amen. Oče naš koji jesi na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljevstvo. Povodom dana općine Posušje najavljeno je svečano otvaranje spomenika posuškim velikanima, Posuški Zrinjevac, te velik kulturni program na kojemu će biti dodijeljene stipendije, književne nagrade, te će se održati sjećanje na Benjamina Tolića.